Dobrodošli, dragi trećaci, na još jedan sat bosanskog jezika. Za današnji sat će vam biti potrebna čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Šaljive narodne pjesme. Šaljive narodne pjesme predstavljaju biser narodnog stvaralaštva, a u isto vrijeme su dokaz da su generacije za nama voljele humor i šalu. Naši su stariji, pored svojih istorijskih nedaća, voljeli šalu i uživali su u njoj. Cilj šaljivih pjesama bio je da stvore komičnu situaciju i vedro raspoloženje. Narodne lirske pjesme spadaju u usmenu književnost. Nastale su iz potrebe da se pjeva o nekoj životnoj situaciji, osjećanjima i raspoloženjima, željama i snovima. Naziv su dobile po muzičkom instrumentu liri, uz koji su se kazivali stihovi pjesama. Šaljive pjesme su jedna od grana narodne lirske pjesme. Jedna važna ličnost za našu narodnu književnost jeste Vuk Stefanović Karadžić. Zašto je on još značajan? On je preuredio azbuku tako da danas imamo 30 slova i zahvaljujući njemu imamo pravilo piši kao što govoriš, čitaj kao što je napisano. Vuk je izdavao zbirke pjesama, napisao je prvu srpsku gramatiku na narodnom jeziku, sakupljao je narodne priče, pjesme i umotvorine. Sakupljajući ih, zapisivao ih je onako kako ih je čuo u narodu, gotovo ništa nije mijenjao. A ovo su neke od šaljivih pjesama koje su nastale u narodu. Miš poseja proju, Beskućnikova ženidba, Ja sam čudo video i pjesma koju ćemo danas raditi, Materina hvala. A sada poslušajte pjesmu. Materina hvala. Hvalila se hvala materina da je ona švalja i vezilja i da bolje radenice nema. Danju prede, noću vezak veze. Išli ljudi da gledaju hvalu, ali hvala za sunca zaspala. Po igli se hrđa nahvatala, svila joj se po smetljištu vuče. Što se tiče nepoznatih riječi, ja sam izdvojila 3 za koje sam pretpostavila da niste čuli. To su švalja, krojačica, vezilja, ona koja veze izrađuje vezivo, i radenica, radnica, ona koja je vrijedna. A sada ćemo preći na analizu pjesme. Kakvo raspoloženje stvaraju zamišljene slike iz šaljive narodne pjesme? Zamišljene slike iz šaljive narodne pjesme stvaraju veselo raspoloženje. Objasni zašto pjesma ima naslov Materina hvala. Pjesma ima naslov Materina hvala jer je djevojka i jer je hvalisava. Čime se materina hvala posebno hvali? Materina hvala se posebno hvali time da je švalja i vezilja i da bolje od nje nema. Ko je išao da gleda hvalu? Mnogi ljudi su išli da gledaju kako hvala veze. Koje osobine materine hvale otkrivaš na osnovu sljedećih stihova? Ali hvala za sunce zaspala, po igli se hrđa nahvatala, svila joj se po smetlištu vuče. Iz prvog stiha, ali hvala za sunce zaspala, možemo da zaključimo da je hvala lijena,
Iz drugog stiha po igli se hrđa nahvatala, da je nemarna, i iz trećeg stiha svila joj se po smjetlištu vuče, da je neuredna. Koja bi narodna poslovica najbolje izrazila poruku ove pjesme? Pod A. Ko ne čini ništa, zlo ne čini. Pod B. Lijenost troši dušu kao hrđa gvožđe. Pod C. 2 puta mjeri, jednom sjeci. I pod D. Gvožđe se kuje dok je vruće. Tako je. Poruka ove pjesme bi mogla da glasi: lijenost troši dušu kao hrđa gvožđe. U svesci za školski rad napisat ćete naslov pjesme, a zatim ćete napisati šta su to šaljive narodne pjesme i nepoznate riječi. Za domaću zadaću imat ćete da naučite pjesmicu napamet. Ona se nalazi u čitanci na 103. strani. To bi bilo sve za današnji sat. Do sljedećeg viđenja pozdravlja vas vaša učiteljica Azra.